27. veljače 1988. godine jedna klizačica je ušla konačno i na velika vrata u povijest svjetskog sporta i olimpijskog umjetničkog klizanja. Bila je to Katarina Witt. Tada je osvojila svoju drugu uzastopnu zlatnu olimpijsku medalju. Katarina Witt je jedna od najuspješnijih i najpoznatijih uopće klizačica u povijesti. U razdoblju od 83. do 88. apsolutno je vladala svjetskom klizačkom scenom. U tih nekoliko godina osvojila je 6 puta za redom naslov europske prvakinje. U tom razdoblju bila je 4 puta svjetska prvakinja i sve to omogućilo je ogromnu slavu na svjetskoj razini. U jednoj svojoj biografiji Katarina Witt je napisala: još kao djevojčica iz vrtića sam odlazila na led i klizala. Tamo sam se dobro osjećala, tamo sam bila svoja, bila sam dobra u tome. Katarina Witt je zaista vrlo rano krenula u svijet klizanja, a ključni trenutak ili prelomni trenutak dogodio se sa 11 godina kada je pod svoje uzela jedno od najboljih, najuspješnijih klizačkih trenera uopće u povijesti klizanja, Jute Miller. To je bio trenutak koji je omogućio Katarini Witt daljnji ogromni napredak u klizačkoj tehnici i uopće u njezinom umijeću klizanja. Prvi veliki njezin izlazak na svjetsku klizačku međunarodnu scenu dogodio se, pogodite gdje, u Zagrebu. Bilo je to na Europskom prvenstvu 1979. godine i tada 14-godišnja djevojčica bila je 14. plasirana na tom Europskom prvenstvu. Zanimljivo je da je godinu dana starija naša Sanda Dubravčić na tom istom Europskom prvenstvu bila 5. Za 2 godine, 81. Sanda Dubravčić je bila srebrna, osvojila je 2. mjesto, Katarina Witt bila je 5. Za 2 godine nakon toga Katarina Witt bila je najbolja europska klizačica i tada je krenuo njezin daljnji streloviti napredak. Nakon prve osvojene zlatne medalje na Europskom prvenstvu 83. uslijedilo je 6 godina apsolutne dominacije Katarine Witt u svjetskim razmjerima. Osvojila je sva europska prvenstva u tom razdoblju, osvojila je 4 svjetska prvenstva, osvojila je 2 olimpijske medalje. To razdoblje njezinih uspjeha obilježio je njezin sukob, odnosno njezina najveća suparnica bila je Amerikanka Debbie Thomas. To je imalo i političke konotacije sukoba Istočne Njemačke i SAD-a, a ono što je naročito interesantno, kulminacija njihovog sukoba dogodila se 1988. na Zimskim olimpijskim igrama u Calgaryju, kada su u zadnju seriju klizanja ušle sa potpuno izjednačenim rezultatom i odlučilo je klizanje gdje su obadvije klizačice klizale na istu glazbu, Carmen. I onda se taj trenutak ili taj događaj naziva sukob dvije Carmen ili bitka dvije Carmen. U toj bitci pobjedila je naravno Katarina Witt. Katarina Witt je svojom pojavom i u javnosti, u medijima i na ledu rušila granice. Ona je bila jedna velika sportska zvijezda koja je i prije rušenja Berlinskog zida na neki način ujedinila Njemačku, ili iako je bila iz Istočne Njemačke, obožavali su i u Zapadnoj Njemačkoj. Katarina Witt je rušila granice i u samom klizačkom sportu jer su zbog nje i njezinog izazovnog načina oblačenja na ledu mijenjali pravila o ipak malo decentnijim kreacijama koje klizačice moraju imati dok su se klizale. Uz karijeru Katarine Witt veže se i nekoliko kontroverzi, mi ćemo izdvojiti najmanje 2. Jedna je vezana uz Stasi, odnosno istočno-njemačku tajnu policiju, čiji je s jedne strane Katarina Witt bila suradnik, što je dokumentirano, a s druge strane Katarina Witt je bila praćena od strane Stasija. S obzirom da ona bila svjetski poznata, Stasi je ulagao velike napore da na neki način iskontrolira je, da pazi što radi i da je zadrži u granicama Istočne Njemačke, da ona slučajno ne bi prebjegla negdje preko granice. Druga kontroverza vezana uz Katarinu Witt i njezinu karijeru tiče se nečega što je možda u muškoj populaciji poznatije, a to je da je 1998. se skinula i slikala za Playboy. Zanimljivo je da je to izdanje Playboya sa Katarinom Witt bilo najprodavaniji Playboy uopće u Playboyovoj povijesti poslije Playboya sa Marilyn Monroe.